I dok su Hrvati 1998. godine navijali za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, koja je sa svjetskog prvenstva donijela broncu, neki su navijali za preporod hrvatskog gospodarstva. Dok su se pak mnogi 1999. godine veselili euru, odnosno novoj valuti koja je ugledala svjetlo dana, Hrvatska banka za obnovu i razvitak nije sjedila prekriženih ruku. Na prijelazu između upravo tih dviju godina prepoznala je vapaje izvoznih brojki za potporom. Tako će oni kojima je razvoj bio prvi na pameti, prijelaz iz 98. u 99. godinu zapamtiti upravo po HBOR-u, koji je zasukao rukave i započeo s poslovima osiguranja i kreditiranja izvoza. Pitate se kolikim se izvozom Hrvatska mogla pohvaliti recimo 1991. godine. E pa izvozna brojka od 300 milijuna kuna i nije za neku pohvalu. Već 1995. 20 milijardi kuna lijep je napredak, dok se prošle godine izvoz popeo na 72,6 milijardi kuna. 2001. godine pokrenuta je Wikipedia, na kojoj danas ne možete pronaći informaciju da je te iste godine HBOR organizirao svoju prvu izvoznu konferenciju, te da se od tada svake godine broj izvoznika, predstavnika poslovnih banaka i međunarodnih institucija samo množi. A proporcionalno tome množe se kako brojke u izvozu, tako i potpora HBOR-a. Tijekom posljednjih 15 godina HBOR-u je mnogo toga bilo važno. Zato smo detaljno obrađivali različite teme, od uloge OECD-a, važnosti brenda i utjecaja globalizacije na međunarodne tokove, do zaštite domaće proizvodnje i važnosti dobivanja referenci na domaćem tržištu. 2005. godinu mnogi će Hrvati pamtiti po sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju Hrvatske Europskoj uniji, koji je stupio na snagu. Mi ćemo ju pamtiti po učenju. Tada nove članice Europske unije prenosile su nam svoja iskustva vezana uz prve godine članstva, te utjecajima na izvozne rezultate. Marljivo smo radili, odgovarali na pitanja kako izbjeći rizike na međunarodnim tržištima i pripremali se za sam ulazak u Europsku uniju. Dovodili smo najuglednije stručnjake s područja međunarodne trgovine, koji su nam prenosili svoja znanja i iskustva, a susreti s izvoznicima i njihovi prijedlozi pomogli su nam da budemo uspješniji partner u izvoznim pothvatima. I naučili smo, a sada se možemo pohvaliti rezultatima. Na našim je konferencijama do sada sudjelovalo ukupno 3000 sudionika. U međuvremenu podržali smo cijeli niz izvoznih projekata. Potpisali smo više od 50 međunarodnih sporazuma. Osigurali potraživanja na cijelom nizu izvoznih tržišta. Želimo vam da 2016. godinu, među ostalim, zapamtite i po današnjoj, uspješnoj 15. HBOR-ovoj međunarodnoj konferenciji o poticanju izvoza. Dobrodošli!